Poštovane braće i sestre, dame i gospodo, dragi prijatelji, eselamu alaikum. I dobrodošli na promociju knjige Muhammed Ali Selam, poslanik čovečanstvu, autora magistra Mirze Mešića, imama Zagrebačke džamije, koja se događa u organizaciji Ureda muftije Zeničkog i Medžlisa Islamske zajednice Zenica, a u okviru obilježavanja 12. Rebiul Evvela i manifestacije Želja za Resulom. Dozvolite mi odmah na početku da posebne selame i dobrodošlicu uputim autoru knjige, magistru Mirzi Mešiću, promotorima Hafizu, profesoru doktoru Safvetu Haliloviću, Hafizu, magistru Mevludine Efendiji Dizareviću i docent doktoru Neziru Haliloviću. Zatim, glavnom imamu magistru Jakub Efendiji Salkici, glavnom imamu Medžlisa Islamske zajednice Sisak Alem Efendiji Crnkiću, profesorima Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici, kolegi imamo Zagrebačke džamije Alem Efendiji Kotoriću, kolegama imamima, kao i svima vama, uvažena braćo i sestre. Knjiga koju vam večeras predstavljamo daje vrijedan doprinos obuhvatnijem upoznavanju sa životom poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. U knjizi su iznijeti podaci iz poslanikovog alejhi selam života, ali i druga pitanja koja se vezuju za islam, poput pitanja grijeha, čovjekove slobode, smisla života, braka i položaja žene. O knjizi Muhammed alejhi selam, poslanik čovečanstvu, prvi će večeras govoriti Hafiz magistar Mevludin Efendija Dizdarević, imam Ensar džamije u Zenici. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا Dozvolite mi da vas na početku sve poselamim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, i da vam poželim dobrodošlicu na ovoj jednoj istinskoj duhovnoj gozbi, duhovnoj gozbi intelektualnoj koju večeras prisustvujemo. I želim na početku kazati da ova večerašnja promocija i knjiga koju promoviramo i tema o kojoj nastojimo osloviti ima svoje puno znanstveno, intelektualno i duhovno opravdanje. Ja bih, dakle, u kontekstu mog rijeka, mojih nekoliko rečenica koje ću iskazati o naznačenoj temi, želio naglasiti i podcrtati duhovni, historijski i kulturološki kontekst u kojem je djelo nastajalo, u kojem je djelo pisano i objavljeno, dakle, sa ciljem ili u cilju boljeg razumijevanja onoga što je objavljeno, što je napisano. Treba da znamo da nijedno djelo ne nastaje u kulturološkom, u historijskom vakumu. Autori će kazati da je svako djelo ili svaki historičar dijete ili kulturolog, pisac, dijete svoga vremena. Dijete svoga vremena i dakle nijedno se djelo ne može razumjeti mimo konteksta u kojem je nastajalo. Stoga mi dozvolite da naznačim nekoliko stvari koje bi bile uputne da ih imamo pri pameti kako bismo adekvatno, cjelovito razumjeli ovo štivo koje nam je predočeno večeras. Kažu, dakle, teoretičari da se o aksiomima ne vrijedi raspravljati. O aksiomima raspravljaju samo budale. Jer su aksiomi neupitne osvjedočene činjenice. Jedan aksiom glasi da je čovjek ono čega se sjeća. Čovjek je ono čega se sjeća. Ovaj aksiom navještava značaj kulture sjećanja. Kulture sjećanja za identitet svakog pojedinca i zajednice. Od onoga čega se sjećamo, zavisi šta ćemo postati. U biološkom svijetu stvari funkcionišu u potpuno drugačije. Biljka će uvijek postati biljka. Konj će uvijek biti konj. Magarac, magarac. Ali čovjek ne mora znati da će postati čovjek, jer čovjekom se postaje odgojem. A najvažniji element odgoja jeste kultura sjećanja. Ono u čega se sjećamo, to postajemo. Sjećanjem na Muhammed, a.s., učenjem salavata, pisanjem knjiga, govorom o njemu, mi postajemo nalik njemu, približavamo se njegovom idealu. Zato nam je u stvari govor o poslaniku Muhammed, a.s., i večerašnja promocija tako važna.
Druga činjenica zbog kojeg smatram jako važnim večerašnju promociju jeste činjenica da je u stvari vjerovanje poslanika Muhammeda a.s. ili drugi dio šehadeta, temelj muslimanskog identiteta. Mnoge religijske zajednice će sasvim usrdno prihvatiti da vjeruju u dragoga Boga. Oni vjeruju u Allaha, vjeruju u Boga i u tom smislu mi se ne razlikujemo toliko od nekih drugih religijskih zajednica. Šta razlikuje, šta je to distinktivna crta muslimana u odnosu na druge zajednice? To je drugi element šehadeta, vjerovanje u Božje poslanstvo. Čovjek može do sudnjega dana tvrditi da je Bog jedan i da vjeruje u Boga, ali sve dotle dok ne prizna i ne prepozna Muhammed a.s. kao vjerovjesnika, kao onoga čije vjerovjesništvo slijedi i čiju praksu prakticira, on se ne može smatrati muslimanom. Upravo zbog toga, pazite, mi svjedočimo sa zapada vrlo česte atake na Muhammed a.s., ali ne i ne Boga, ne na Allah. Oni ne vrijeđaju Boga, nego vrijeđaju Muhammeda. Zašto? Jer time u stvari žele kazati da vrijeđamo samo muslimane. Samo muslimane. I upravo zbog toga je jako važno da mi artikuliramo, da tako kažem, svoju viziju poslanstva Muhammeda a.s., da govorimo o njemu i da kazujemo o njemu. I treći razlog što smatramo u promociju jako važnim, što da se upravo dešava u Zenci, jeste činjenica koju, evo, ne trebamo mi izgubiti iz vida, a to je da je prva povijest Islama koja je napisana na bosanskom jeziku, napisana upravo ovdje u ovom gradu, u Zenici. Prva povijest Islama koja je napisana na bosanskom jeziku, napisana u Zenici od strane zeničkog alima, jednog od najvećih alima svoga vremena, Muhammeda Sejida Srdarevića. Napisana 1905. pod naslovom Kratka povijest Islama, rekao bih na vrlo inventivan, vrlo inovativan način. Ona je inovativna na najmanje dvije razine. Pored samog sadržaja o kojem govori i koje tematizira, ova knjiga koju je napisao naš sugrađanin, inovativna je zato što je napisana na bosanskom jeziku. To je prva historija Islama koja je napisana na bosanskom jeziku. Druga karakteristika ovog dijela jeste da je napisana u časopisu. Pazite, časopisi nisu izum muslimanski. Časopis je mediji koji su izumili neki drugi narodi, neke druge zajednice. Međutim, Muhammed Sejid Srdarević se odlučuje da piše kratku historiju Islama na bosanskom jeziku, u časopisu i k tome u sekularnom časopisu, u Beharu. Dakle, sve ovo govori koliko je hrabrosti, inovativnosti i pameti trebalo da se prepoznaju neki procesi koje je prepoznao Muhammed Sejid Srdarević. E zašto? Sad dogolazimo od onog što jeste sržna tema moga večerašnje izlaganja, a to je duhovni kulturološki kontekst u kojem je nastajalo ovo dijelo. Dakle, pazite, Muhammed Sejid Srdarević svoje dijelo piše 1905. godine i to je dijelo koje nastaje u jednom kulturno-historijskom razdoblju u kojem Bošnjaci prelaze vrlo teško, vrlo surovo življenje, prelaze iz jedne kulturno-civilizacijske epohe, osmanske, u austrougarsku epohu i kažu autori da bi se Bošnjaci lakše navikli na polarnu klimu i polarnu zimu nego što bi se navikli na austrougarsku monarhiju. Muhammed Sejid Srdarević nastoji prilagoditi Bošnjake tom novom kulturološkom kontekstu. Nastoji odgovoriti na napade na islam i na muslimane. Nešto slično se dešava i sa dijelom koje večeras svjedočimo. Dijelom Muhammed a.s. poslanik čovečanstva. Ovo dijelo je nastalo na početku 21. stoljeća, kao što je dijelo Muhammeda Sejida Srdarevića nastalo početkom 20. vijeka. Jedno i drugo nastaje na jednim historijskim kulturološkim prelaznicama. U jednom vremenu, u doba Muhammeda Sejida Srdarevića, dakle, to dijelo je napisano u doba prelaska iz Osmanske u Austrougarsku monarhiju. A u ovo dijelo je nastalo kada Bošnjaci prelaze i ulaze u evropske tokove, evropske procese, procese evropske integracije itd. Dakle, treba da znamo da najvažniji kulturološki proces koje mi trenutno svjedočimo, koje mi trenutno iskušavamo, nisu novi na nekim drugim mjestima. Sve ono što Bošnjaci iskušavaju, što utječe na naše duhovne, intelektualne i druge procese, davno je već iskušano na nekim drugim zapadnim stranama svijeta. Zapad je taj koji usmjerava historijske i kulturološke procese, nek znate.
Zapad je taj koji oblikuje duhovnost, intelektualnost, nauku današnjih svjetskih razmjera. Baš zbog toga Akmar Ahmed kaže da muslimani neće izići na zelenu granu sve dotle dok ne razumiju zapadni svijet u kojem žive. Nećemo izići na zelenu granu dok ne budemo razumjeli nemuslimanski zapadnjački svijet, svijet koji oblikuje našu stvarnost. Hrvatska je prostor koja se daleko prije i davno prije susreće sa tim procesima nego što je Bosna i Hercegovina. Dosta prije. Ovo djelo je nastalo u Hrvatskoj. Pisano je za hrvatsku publiku, za narod, za Bošnjake u jednom malo nešto drugačijem kontekstu. Zato je ono važno. I treba da znamo da je Hrvatska upravo i Zagreb, u kojem je djelo ovo nastajalo i koje je napisano, bila mjesto gdje su nastajala zaista vrijedna, hvale vrijedna, veličanstvena djela, dakle, za Bošnjake i za islam kao takav. Ja ću vas podsjetiti recimo na djelo koje je također nastalo u Zagrebu. Djelo Osmana Nuri Hadžića, Islam i kultura. To djelo je nastalo 1894. godine i to djelo je u stvari borba Osmana Nuri Hadžića, apologija Osmana Nuri Hadžića, borba Osmana Nuri Hadžića protiv stavova koje je lansirao jedan srpski akademik Milan Nedeljković. To je jedno malo djelce, ali izuzetno značajno. Izuzetno značajno i to djelo je kasnije u stvari postalo obrazac ne samo srpske duhovne intelektualne elite. To je obrazac na koji duhovna intelektualna elita misli i promišlja muslimane u proteklih 100 godina. Osman Nuri Hadžić se 1894. suočava s tim, a nešto kasnije izlazi njegovo drugo djelo, Muhammed Ali Svatva Slami, Kur'an, i Kur'an koje će također, koje je nastavak tog prvog djela. Drugi autor kojeg moram spomenuti, a koji je autor koji je djelovao u Zagrebu, koji je neizrecivo važan za muslimane, Nerke Smajlagić. Nerke Smajlagić, Banjalučanin, imamsko dijete, aristokrata duha, jedan od najumnijih Bošnjaka koji je živio u drugoj polovini 20. vijeka općenito. Jedan od najutjecajnijih ljudi na hrvatskoj kulturnoj sceni općenito. On je toliko utjecao na islamsku duhovnost, na islamsku kulturu, da je to napravo neizrecivo. Naprosto neizrecivo. Posjetit ću vas. 1966. godine nastaju dva kapitalna djela. Derviš i smrt, Meše Selimovića i Kamen i spavač, Mehmed Ali Makadizdar. Ta dva djela su Kamen i međaš. Oni su izazvali pa gotovo šok, kao ravan nuklearnoj bombi. Zašto? Zato što se dešava da jedan narod koji nije priznat, narod čije se ime ne priznaje, čiji se jezik ne priznaje, čija se kultura ne priznaje, on jedan put producira takva kapitalna djela. Nakon toga nastaju, dakle, govorimo o preporodu prostoru kulture. Nakon toga dešava se preporodu prostoru politike. Pa nastaje djela Atifa Purivatve, nastaju djela Muhameda Đajića, koja afirmiraju nacionalni identitet Bošnjaka. Međutim, islamska ulema šuti. Islamska ulema i riječ islamske uleme u Sarajevu i u Bosni i Hercegovine je prilično nedostatna. Ili mihalska literatura se piše. Pišu se neke jednostavne brošure. Nasuprot toga iz Zagreba dolazi klasična kultura islama, dakle jedno kapitalno djelo od Nerkeza Smajlagića. Čovjeka koji nije pri islamskoj zajednici, čovjeka koji sam izdaje ta djela, 1974. klasičnu kulturu islama 1, 75. godine uvod u Kur'an, 76. godine klasičnu kulturu islama 2, nakon toga Muhammed a.s. Hamidullah, život i djelo itd. itd. Dakle, ova djela su naprosto i dan danas neprevaziđena djela sa aspekta tumačenja islama. Pazite, 1983. godine čitao sam izvještaj islamske zajednice gdje piše da islamska zajednica izdaje nekoliko ili mihala i jednu brošuru, 83. godine. I ponosimo se s time što smo izdali. A 1974. godine Nerke Smajlagić izdaje djela čije korice uređuje, pazite, Mersad Berber. Mersad Berber, najveće ime ondašnje grafičke scene Jugoslavije. 90. godina stanje se mijenja, centar tih odnosa se premješta u Sarajevo, afirmira se, dakle, zbog različitih kulturoloških uvjeta. Zašto je Zagreb bio centar?
puni 50 godina. Zbog toga, dakle, dva su uvjeta. Prvi uvjet, što je u Zagrebu faktor slobode bio je vrlo važan, što u Sarajevu nije imalo. Drugo, velik broj intelektualaca seli se u Zagreb, Sulejman Mašović, Nerke Smajlagić i tako i tako dalje. Treća vrlo važna stvar, ti procesi, duhovni, kulturološki procesi, prije svega su dolazili iz Sarajeva. Zbog toga je jako važno ovo djelo, jer je nastalo u Zagrebu i na neki način, ovo je svojevrsna apologija islama, apologija Muhammeda a.s., apologija njegovog života i djela. Ovaj autor, Mirza Mešić, moj prijatelj, inače, da napomenemo, zenički zet, a odakle ti je žena, jel, po staroj bosanskoj poslovici, tako da ga možemo smatrati zeničanom. Dakle, u tom smislu želim kazati da on odgovara na neka ključna pitanja koja se tiču islama današnjice. Zato je ovo štivo važno. Ima jedno, i s tim ću završiti, izreka koja kaže: istina se ne brani sama, istinu treba braniti. Islamska istina ili islamska perspektiva istine je pod konstantnim napadom punih više stoljeća. Ta istina treba braniti, ali kako? Onako kako je to činio poslanik Muhammed a.s. Riječ na riječ, mač na mač. Mirza Mešić upravo tako odgovara. Na riječ odgovara autentičnom islamskom riječju i knjigom koju večera svjedočimo. Hvala vam lijepo. Hvala Hafizu Melo Dimetendi Rizaroviću, a sada pozivam...